Mislite li da poznajete vjevericu? Čupavi rep, lješnjaci među šapama, njuškica kao iz crtića, idealizirana slika iz školskih udžbenika, ljubko malo stvorenje, bezopasna slatkica koja skakuće po parkovima i jede sjemenke iz vašeg dlana. Sada zamislite ovo. Ta ista ljubka životinja uništava ptičja gnijezda, proždire jaja, ubija ptiće i pregriza visokonaponske kablove, ostavljajući cijele četvrti bez struje. 2 put je uzrokovala pad burze Nasdaq. Nositelj je bakterije koja je u 14. stoljeću izbrisala trećinu Europe, a povrh svega posjeduje mozak koji fizički poveća svoj volumen kada je to potrebno. Vjeverica nije ono što se čini i danas ćemo otkriti tko je ona zapravo. Ostanite s nama do kraja videa. Sredinom videa ispričat ću vam kako su vjeverice naučile namjerno varati. I to na toliko sofisticiran način da znanstvenici još uvijek raspravljaju može li se to smatrati svjesnom laži. To će potpuno promijeniti vaš pogled na ovo stvorenje. Krećemo. Započnimo s temeljima. Obitelj vjeverica, Churidae. Prema enciklopediji Britannica postoji 268 vrsta. Tih 268 vrsta uključuje drvne vjeverice, ali i zemne vjeverice, poput tekunica, čipmance, svisce i leteće vjeverice. Žive na svim kontinentima osim Australije i Antarktike. Od arktičke tundre do tropskih džungli, od Central Parka u New Yorku do sibirskih šuma. Sama riječ vjeverica na grčkom glasi skiauros, što znači šenorep. Stari Grci su vidjeli životinju kako se skriva u sjeni vlastitog repa i upravo su je tako nazvali. Lijepo ime za stvorenje koje, kao što ćemo, vjeverica nije uvijek tako lijepo. Veličina vjeverica je priča za sebe. Afrička patuljasta vjeverica duga je oko 13 cm od nosa do vrha repa. To je otprilike duljina kemijske olovke. Indijska divovska vjeverica doseže i do 90 cm, gotovo metar. Zamislite vjevericu veličine manjeg psa kako visi na glavačke s grane i mirno ruča. To nije fantazija, to je malabarska vjeverica i ona doista postoji. Obična siva vjeverica, ona koju viđate u parkovima, teži između 450 i 680 grama. To je otprilike težina štruce kruha. Duljina tijela s repom je oko 50 cm. Rep predstavlja više od polovice te duljine i on nije tamo samo radi ukrasa. Služi kao kormilo pri skokovima, padobran pri padovima, pokrivač protiv hladnoće, semafor za komunikaciju, pa čak i kao varka pred predatorom. Jedan organ, 5 funkcija. Svaki inženjer bi joj pozavidio. No, prijeđimo na zube, jer zubi vjeverice su vjerojatno prva stvar koja ruši sliku te slatke male životinče. Vjeverica ima 4 sjekutića, 2 gore, 2 dolje. Oni nikada ne prestaju rasti ni jedan jedini dan u njezinu životu. Sjekutići vjeverice narastu oko 15 cm godišnje. 15 cm je duljina dlana odraslog čovjeka. Svake godine, ako vjeverica prestane glodati, zubi će joj na kraju probiti lubanju. To nije pretjerivanje, to je medicinska činjenica. Postoji patologija, malokluzija, gdje se sjekutići ne troše pravilno. Zubi se savijaju i probijaju meka tkiva. Životinja više ne može jesti i umire. Zato vjeverica stalno glođe. Orahe, koru, kablove, plastiku, metal, sve što nađe. Prednja površina sjekutića prekrivena je caklinom ojačanom spojevima željeza. Upravo zato zubi vjeverice nisu bijeli, već narančasti. To nije prljavština, to je oklop. Željezo u caklini čini zube tvrđima od ljudskih. Na Mohsovoj ljestvici tvrdoće minerala, caklina vjeverice bliža je čeliku nego ljudskom zubu. Stražnja strana sjekutića od mekšeg dentina brže se troši. To stvara alat koji se sam oštri. Zubi vjeverice funkcioniraju kao 2 oštrice. Oštri, otporni i uvijek spremni za rad. Iskreno, kad sam prvi put pročitao da u zubnoj caklini ima željeza, mislio sam da je šala. Provjerio sam 3 puta. Ne, to je stvarna adaptacija usavršena milijunima godina evolucije. Sada, šape. Gležnjevi vjeverice mogu se zakrenuti za gotovo 180 stupnjeva. Dokumentarac PBS-a Vodič za uspjeh vjeverica to potvrđuje. Nijedan drugi sisavac te veličine nije sposoban za to. Zašto? Kako bi se mogla spuštati niz debla glavom prema dolje. Vjeverica okrene stražnje šape s kanđama prema natrag, uhvati se za koru i juri niz deblo kao da je gravitacija samo usputni prijedlog. Što se tiče skokova, istraživači sa sveučilišta Berkeley u Kaliforniji proveli su niz eksperimenata i utvrdili sljedeće. Vjeverica može skočiti vodoravno do udaljenosti od 3 metra. To je 10 puta više od duljine njezina tijela. Kada bismo to prebacili u ljudske proporcije, bilo bi to kao da preskočite cestu s 4 trake bez zaleta. Sa zaletom neki primjerci prelaze još veće udaljenosti, ali ono što je najviše iznenadilo istraživače s Berkeleya jest ovo. Nijedna vjeverica nije pala tijekom eksperimenata. Nijedna.
čak ni na nestabilnim ili klimavim platformama, čak ni pri nepreciznim slijetanjima. Hvataju se kanđama, njišu se, okreću u zraku, ali nikada ne padaju. Nathaniel Hunt, glavni istraživač, izjavio je: ne slete uvijek savršeno i to im nije ni potrebno. Imaju rezervni plan. Njihove kanđe su parkur. Pravi profesionalni parkur. Samo što umjesto tenisica imaju kanđe, a umjesto treninga imaju milijune godina prirodne selekcije. Brzina trčanja može doseći 32 km/h. Za stvorenje od pola kilograma to je impresivno. Ako izračunamo omjer tjelesne mase i brzine, vjeverica je jedan od najbržih malih sisavaca na planetu. Vid vjeverice je panoramski. Oči su joj postavljene visoko na glavi, što joj daje vidno polje od gotovo 360 stupnjeva bez okretanja glave. Vjeverica vidi opasnost koja dolazi s traga i sa strana, praktički bez pomičanja. To je prednost lovine, vidjeti svakoga tko vas gleda. Ali postoji jedna nijansa. Vjeverica slabo razlikuje crvenu i zelenu boju. Svijet joj izgleda drugačije nego nama. S druge strane, izvrsno vidi ultraljubičasto svjetlo. Spektar koji je ljudskom oku nedostupan. To joj pomaže pronaći orahe i sjemenke koji različito reflektiraju ultraljubičasto svjetlo ovisno o zrelosti i stanju. Srce joj kuca od 110 otkućaja u minuti u mirovanju do 420 tijekom bijega od predatora. 420 otkućaja, to je gotovo 7 otkućaja u sekundi. Zamislite, čujete ritam tu i to je samo 1 sekunda rada srca vjeverice dok bježi od mačke. Životni vijek sive vjeverice u divljini u prosjeku je 6 godina, s maksimumom od 12 godina. U zatočeništvu može doživjeti 20 godina, a rekord je 24 godine. No problem je u tome što samo 22% novorođenih vjeverica preživi svoj prvi rođendan. 22%. Od 5 malih vjeverica 4 neće preživjeti ni godinu dana. Jastrebovi, lisice, sove, mačke, automobili, bolesti. Svijet vjeverice nije park pun lješnjaka, to je bojno polje. A da bi se tamo preživjelo, potrebno je mnogo više od čupavog repa. Dolazimo do onoga što vjevericu čini doista iznimnim stvorenjem. To nisu ni zubi, ni kanđe, ni brzina, to je mozak. U jesen siva vjeverica napravi do 3 skrovišta hrane. 3 zasebnih točaka raspršenih po terenu, svaki orah u posebnoj rupi, na različitoj dubini, na različitom mjestu. To je strategija koju biolozi nazivaju raspršeno skladištenje, scatter hoarding, ne stavljaj sve na istu hrpu, raspodijeli, sakri, zapamti i tu postaje najzanimljivije. Vjeverice se doista sjećaju gdje su zakopale hranu. To nije mit, to je znanstveno potvrđena činjenica. Studije su pokazale da sive vjeverice mogu pronaći svoja skrovišta s preciznošću od 5 cm, čak 20 dana nakon što su ih zakopale. 5 cm nakon 20 dana. Neka skrovišta su pronađena čak i nakon 62 dana. Hipokampus, dio mozga odgovoran za prostornu memoriju i navigaciju, povećava se kod vjeverica u jesen. Tijekom sezone skupljanja zaliha, on fizički naraste. Mozak doslovno raste kada mora više raditi. Taj se fenomen naziva neuroplastičnost i kod vjeverice je izraženiji nego kod većine drugih sisavaca slične veličine. Znanstvenici su proveli eksperiment. Davali su vjevericama točno određeni broj oraha i pratili koliko će ih vjeverica kasnije pronaći. Rezultat. Više od niti posto skrivenih zaliha, niti posto rad memorije. To nije slučajno pronalaženje uz pomoć mirisa. To je znajem da je i za mene to bilo otkriće. Bio sam uvjeren da vjeverice pronalaze orahe po mirisu. To je ono što gotovo svi misle. Ali znanost kaže drugačije. Prostorna memorija je glavni mehanizam, njuh je samo pomoćno sredstvo. Ali 3 točaka je ogroman teret. Kako se mozak nosi s tim? Odgovor je chunking, grupiranje. Taj kognitivno-psihološki termin označava grupiranje informacija. Vjeverice razvrstavaju skrovišta po vrsti oraha. U jednom sektoru žirevi, u drugom lješnjaci, u trećem pekan orasi. To je kao datotečni sustav na računalu. Mape, podmape, kategorije. Samo što je, umjesto tvrdog diska, to živi mozak težak 7 grama. To je otprilike težina 2 kockiće šećera. I taj mozak upravlja tisućama točaka razvrstanih po kategorijama. Istraživači s Kalifornijskog sveučilišta proučavali su vjeverice i otkrili da prikupljaju od 3 do 10 oraha godišnje i raspoređuju ih u map. Posebna zona za svaku sortu. To nije instinkt, to je kognitivna strategija. Za usporedbu, prosječan čovjek se teško sjeti gdje je ostavio ključeve auta. Vjeverica se sjeća lokacija tisuća skrovišta razvrstanih po kategorijama, raspršenih na području od nekoliko hektara i sjeća ih se mjesecima. Drugi eksperiment je pokazao da vjeverice ne pamte samo mjesta, već i kvalitetu.
Vjeverici su davani orasi različite vrijednosti. Kikiriki, lješnjaci, orasi. Sakrivala ih je na različita mjesta. Kada su znanstvenici promatrali kojim redoslijedom vjeverica otkopava svoje zalihe, pokazalo se da prvo ide po najvrijednije orahe, ne po najbliže, nego po najbolje. To znači da njezina memorija pohranjuje ne samo gdje, nego i što se točno nalazi u svakom skrovištu. Skupina istraživača iz Engleske i SAD-a provela je interkontinentalnu studiju. Testirali su sive vjeverice na 4 različite lokacije na 2 kontinenta, kako bi procijenili njihovu memoriju. Sposobnost inovacije i prostorno učenje. Rezultati su bili identični u sve 4 skupine. Zaključak. Visoka razina kognitivnih sposobnosti kod sive vjeverice je urođena osobina, a ne stečena. Znanstvenici su to nazvali preadaptivnom fenotipskom osobinom. Jednostavnije rečeno, vjeverice se rađaju pametne, bez treninga, bez dresure, bez sustava nagrađivanja. Pitanje za vas, jeste li ikada promatrali vjevericu kako rješava problem? Kako pokušava dosegnuti hranilicu, zaobići prepreku ili izvući hranu iz lukave naprave? Recite mi u komentarima što vas je najviše iznenadilo u ponašanju vjeverice. Vjeverice nisu tihe, one imaju svoj jezik i on je složeniji nego što se čini. Sive vjeverice koriste najmanje 3 vrste vokalnih signala upozorenja: kuk, kva i čivleš moan. Istraživanja objavljena u časopisu Behavior 2014 pokazala su da ti zvukovi nisu obični povici opasnost. Oni nose precizne informacije o vrsti prijetnje. Čileži su strogo povezani sa zračnim predatorima, jastrebom, sovom, ptičjom grabljivicom. Kada vjeverica ispusti dugotrajni cilež, to znači opasnost dolazi odozgo. Kuk i kva su općeniti signali upozorenja, ali oni nadopunjuju informacije koje prenosi rep, jer rep je drugi način komunikacije. Brzi trzaj repa, fliks, povezani su s kopnenim prijetnjama, mačkom, lisićom, psom. To je signal opasnost na tlu. Razumijete li što se događa? Vjeverica koristi 2 kanala komunikacije istovremeno, glas i pokret repa, i svaki kanal prenosi svoju vrstu informacije. Glas govori o zračnoj opasnosti, rep o opasnosti na tlu. To je multimodalni komunikacijski sustav, termin iz lingvistike koji se obično primjenjuje na ljudski jezik. Zanimljiv detalj. Kada prijetnja dolazi od ptice grabljivice, vjeverica prestaje pomičati rep, jer privlačenje pozornosti na sebe kada jastreb dolazi odozgo je samoubojstvo. Rep se skameni, kamuflaža se aktivira. Vjeverica se oslanja isključivo na svoj glas, prigušen i usmjeren cilež koji njezini srodnici čuju, ali predator ga ne primjećuje. Istraživačica Susan Parton s koleđa Hampshire provela je eksperiment s robotskom vjevericom. Robot je ispuštao zvukove upozorenja i pomicao rep. Prave vjeverice su jače reagirale kada su oba signala, zvuk i pokret, radili zajedno. To je potvrdilo da vjeverice dešifriraju složenu informaciju, a ne izolirane fragmente, već kombinacije signala. Osim zvukova upozorenja, vjeverice ispuštaju i nježne zvukove, neku vrstu predenja, muk-muk tijekom sezone parenja. Mužjaci ih koriste kako bi dozvali ženke. To je diskretan, gotovo intiman signal koji kaže: tu sam, nisam prijetnja, zainteresiran sam. Ako ženka odgovori, počinje potjera. Da, kod vjeverice je ljubavni ritual doslovno potjera. Mužjak trči za ženkom po drveću, po tlu, preko ograda i krovova. Onaj tako ne zaostane, pobjeđuje. Vjeverice koriste i označavanje mirisom. Trljaju njušku i tijelo o grane i debla, ostavljajući kemijske signale. To su informacije o teritoriju, društvenom statusu, reproduktivnom stanju. Nevidljivi sloj komunikacije koji mi uopće ne primjećujemo, ali za vjevericu je to poput društvene mreže. Iskreno, jeste li znali da vjeverice dijele svoje signale upozorenja na opasnost neba i opasnost tla? Recite mi u komentarima je li to za vas bilo iznenađenje. Razgovarajmo sada o ulozi koju vjeverica igra u ekosustavu, jer ta je uloga golema i paradoksalna. Vjeverica je lopov, krat žireve, orahe, sjemenke. Ali vjeverica je šumar, jedan od najučinkovitijih na planetu. Michael Steele, profesor biologije na sveučilištu Wilkes u Pensilvaniji, proučavao je sa svojim kolegom Peterom Smallwoodom odnose između vjeverica i hrastova. Njihov zaključak, objavljen još 1998. godine: sive vjeverice jedu goleme količine žireva, ali ne iskopaju do 74% svojih skrivenih zaliha. 74%. 3/4 svih skrivenih sjemenki ostaje u zemlji. Što se događa s njima? One klijaju, postaju stabla. Vjeverica zakopa žir na dubinu od 5 do 7 cm. To je idealna dubina za klijanje. Odnosi ga daleko od matičnog stabla, ponekad desecima metara, ponekad stotinama. To je ključno. Teško sjeme, poput žira, vjetar ne može raspršiti.
Bez vjeverice, ono bi palo točno ispod roditeljskog stabla, gdje ne bi imalo dovoljno sunca, vode i hranjivih tvari za preživljavanje. Prema procjenama ekologa, vjeverice su odgovorne za širenje 10 do 20% određenih vrsta drveća. Uglavnom hrastova i oraha, 10 do 20% šume posadile su vjeverice slučajno, jer su zaboravile gdje su sakrile svoj ručak. Peter Smallwood je to rekao ovako: drvne vjeverice su među najvažnijim životinjama za šir hrasto jer zakopaju žireve u tlo, zapravo sadeći mlade hrastove. Evo što je posebno lijepo u ovoj priči. Vjeverice su selektivne. Za zakopavanje biraju najzdravije, najsnažnije sjemenke. Odmah pojedu oštećene ili zaražene sjemenke, ali one najbolje zakopaju. To znači da zaboravljena zaliha nije nasumičan uzorak, već odabrani sadni materijal. To me osobno dirnulo. Vjeverica, ne znajući to, provodi selekciju. Bira najbolje gene za sljedeću generaciju, stabala, nesvjesno nehodce. Ali rezultat je isti kao da je iskusni šumar birao sjeme za svoj rasadnik. Bez vjeverica, mnoge vrste bjelogoričnih šuma jednostavno se ne bi mogle širiti. Hrastovi, orasi, kestenje, svi oni ovise o životinjama koje šire sjeme, a vjeverica je najvažnija među njima. Zabavna ironija. Stvorenje koje krade sjemenke istovremeno je glavni šumar na planetu. Lopov i vrtlar u jednoj osobi. Ako mislite da je najveći neprijatelj električnih mreža oluja ili cyber napad, imam vijest za vas, to je vjeverica. Prema podacima Američkog udruženja javne energije, samo u 2016 godini vjeverice su bile uzrok 456 prekida struje u SAD-u. To je pogodilo više od 193 zero korisnika. Udruženje je čak stvorilo indeks vjeverica, Squirrel Index, poseban alat za praćenje šteta koje uzrokuju ovi glodavci. Kako to funkcionira? Vjeverica se popne na transformator instaliran na stupu. Istovremeno dotakne ogoljenu žicu pod visokim naponom i uzemljeni dio kućišta. Kratki spoj. Vjeverica ugiba. Transformator pregori. Četvrt ostaje bez struje. John Eklund s Instituta za istraživanje električne energije kaže: pobijediti vjeverice je vrlo teško. On grižu kablove, ali šteta koju uzrokuju u trafostanicama je jednostavno monstruozna. Prema nekim industrijskim procjenama, vjeverice su odgovorne za gotovo polovicu svih nestanaka struje uzrokovanih divljim životinjama. Sjećate li se da sam spomenuo Nasdaq? To nije šala. Vjeverice su 2 put paralizirale rad jedne od najvećih svjetskih burzi 1987 i 1994 godine. U Njemačkoj je 2005. Jedna jedina vjeverica isključila cijelu električnu mrežu južno od rijeke Elster. Jedna životinja, jedna mreža, cijela regija. Na Wikipediji postoji poseban članak. Prekidi struje uzrokovani vjevericama. Cijeli članak s izvorima. Jedan stručnjak za cyber sigurnost je nakon analize podataka izjavio: prijetnja kritičnoj infrastrukturi od strane vjeverica može nadmašiti onu od cyber napada. Zvuči kao meme, ali to su brojke. Ta je tvrdnja naravno osporena, cyber napadi imaju drugu ljestvicu i prirodu, ali sama činjenica da je usporedba moguća svjedoči o ozbiljnosti problema. Godin 1987, jedan kratki spoj u trafostanici kod Washingtona, uzrokovan vjevericom, ostavio je nin zero korisnika bez struje više od 30 sati. Ekipa za popravak, kupnja materijala, rad uredskog osoblja, odnosi s javnošću, gubitak prihoda. Sve je to koštalo kolosalne svote, a sve zbog jednog glodavca koji se uvukao tamo gdje nije smio. U srpnju 2024 u regiji Rock Valley u Oregonu vjeverica je ušla u elektranu i izazvala kratki spoj. Gotovo 13 stanovnika ostalo je bez struje. U rujnu 2022 sličan incident u Minneapolisu ostavio je oko 10 domova bez struje gotov sat vremena. Ti slučajevi nisu iznimke, to je rutina. Vršni mjeseci. Svibanj, lipanj i listopad, studeni. Proljeće, sezona razmnožavanja, vjeveric traže mjesta za gnijezda i aktivno se kreću po kablovima. Jesen, sezona skupljanja zaliha, ista aktivnost. Energetske tvrtke troše milijune na zaštitne naprave, obloge, zaslon, rotirajuće barijere. Vjeverice nađu način da zaobiđu svaku od njih. To me iskreno iznenadi svaki put kad o tome razmišljam. Gradimo svemirske postaje, šaljemo rakete, razvijamo umjetnu inteligenciju, a nismo u stanju zaštititi transformator od stvorenja od pola kilograma. A sada, stanite na trenutak. Ispričajte u komentarima jeste li ikada imali problema s vjevericama, jesu li izgrizle kablove, krali iz vaših hranilica, uvukle se u potkrovlje. Koji je najluđi slučaj s vjevericom kojeg se sjećate? Majčinski instinkt kod vjeverica je posebna tema. Ženka okoti od 5-10 mladih po leglu kod arktičkih tekunica, a od 2 do 5 kod sivih vjeverica. Male vjeverice rađaju se slijepe, gole,
teške oko 14-15 grama. To je otprilike težina 2 žličice vode. Oči im se otvaraju tek nakon 4 ili 5 tjedana. Majka hrani, grije, štiti. Ako osjeti opasnost, prenosi mlade u rezervno gnijezdo, jednog po jednog, u zubima preko drveća, krovova, kablova. Svako mladunče tijekom zasebnog puta. U gradu su vjeverice naučile koristiti ljudsku infrastrukturu za gradnju svojih gnijezda. Potkrovlja, vijenci, ventilacijski otvori, šupljine u zidovima. Iz perspektive vjeverice to su idealne šupljine. Tople, suhe, zaštićene od vjetra i predatora. Iz perspektiv vlasnika kuće to je katastrofa. Vjeverica u potkrovlju znači izgrižene kablove, uništenu toplinsku izolaciju, mirise, buku u 4 sata ujutro. Čisti sukob interesa. Zanimljiv detalj, vjeverice u gradu žive dulje nego u šumi. Paradoks, ali objašnjenje je jednostavno. U gradu ima manje predatora. Nema jastrebova, kokošara, nema risova, nema kuna. Ima mačaka i pasa, ali im je lakše pobjeći. Tu su kante za smeće i hranilice. Stabilan izvor hrane. Grad se, usprkos svim opasnostima, pokazao kao sigurnije okruženje za vjevericu od divlje šume. To mnogo govori ne samo o gradu, već i o surovosti uvjeta u pravoj divljini. Vjeverica je jedno od najparadoksalnijih stvorenja na planetu. Lopov koji sadi šume. Glodavac s mozgom sposobnim za taktičku prijevaru. Ljubka životinja koja uništava ptičja gnijezda. Gradski susjed koji zaustavlja transformatorske stanice. Toplokrvno stvorenje koje preživljava temperaturu ispod nule. Navikli smo dijeliti svijet u jednostavne kategorije. Slatko znači bezopasno, malo znači nevažno, čupavo znači neozbiljno. Vjeverica razbija svaku od tih kategorija u komadiće. Ona pokazuje da priroda ne čita naše etikete, da se iza svake ljubke njuškice kriju milijuni godina evolucije, borbe, adaptacije, lukavosti i snage. Vjeverica je ogledalo u koje vrijedi pogledati. Ne zato što smo joj slični, već zato što gledajući nju. Vidimo koliko je naše razumijevanje najpoznatijih stvari površno. Mislili smo da poznajemo vjeprircu. Nismo znali ništa. 268 vrsta, od 13 cm do gotovo metra, od arktičke tundre do tropskih džungli. Stvorenje koje preživljava zimu s tjelesnom temperaturom ispod nule, koje jedri kroz noćnu šumu na udaljenost od pola kilometra, koje komunicira infracrvenim zračenjem sa zmijama, koje vara svoje srodnike s preciznošću profesionalnog prevaranta i koje sasvim slučajno sadi šume, osiguravajući budućnost ekosustava za stoljeća koja dolaze. I možda je lekcija u tome. Ne žuri s etiketama. Ne sudi na prvi dojam. Čak i najmanji i najobičniji susjed može se pokazati složenijim, opasnijim i ljepšim nego što si mogao zamisliti. Vjeverica je stvorenje koje ne zaslužujemo i koje nismo potpuno razumjeli. Ali možda ćete sada, gledajući je u parku, vidjeti ne samo čupavi rep, već milijune godina evolucijskog genija upakirane u pola kile krzna i kanđi. Hvala što ste ostali do kraja. Ako želite još ovakvih priča, pretplatite se na kanal Zika Planeta, Divlji planet i ostavite like. To stvarno pomaže kanalu da raste. Vidimo se u sljedećem videu.